Europski parlament i vijeće zajednički donose odluke o proračunu i zakonodavstvu. Tamo se rješava sudbina svih hrvatskih građana. Glas demokracije u Europskoj uniji. Europski parlament predstavlja mene, tebe i sve nas. Hrvati sad mogu kupovati preko interneta na svim stranicama u Europskoj uniji. Radi se na tome da bi pojeftinili lijekove i uštedili bi puno u zdravstvu. Zabranu proizvodnje plastičnih predmeta koji zagađuju okoliš. Pale su cijene međunarodnih poziva. Vidio sam da se zalažu za veća prava putnika u željezničkom prometu. Pa da. Vidjet ćemo. Da pače, naravno. Možda. Ići ću na izbor. Misli na budućnost. Misli na sebe. Izađi na izbore.